dragi čitatelji, tu smo u jednoj prekrasnoj šumi. Sklonili smo se malo s ceste, s ulice, odmakli od današnje suvremene civilizacije. Međutim, civilizacija nam ni ovdje ne da mirovati. Evo mi dok sjedimo, dok pričamo, dok nove priče za javno bas mišljamo, avioni zuje, bruje, lete tuda gore oko nas, tu su oni svuda oko nas. Počeli su nas i zrakoplovima pratiti, ali nema veze. Nama je bitno da smo mi još uvijek tu, da smo postojani, da naši čitatelji, naši gledatelji portala javno i nadalje mogu očekivati zanimljive priče o svakodnevnim društvenim zbivanjima kod nas i u svijetu. Iz tog upravo razloga mi smo se odlučili pokrenuti jednu novu emisiju. Ta emisija će se jednostavno slikovito, dakle, zvati Mjesečnica, a govorit će, dakle, početkom svakog mjeseca je snimamo i emitiramo, a ona će govoriti o aktualnim događajima što kod nas, što u svijetu, koji su se dogodili u tom prethodnom mjesecu. Evo tako ćemo danas govoriti o svim tim najvažnijim događajima kroz desetak nekih slika, desetak prizora, onome što je bilo u mjesecu rujnu. Govorit ćemo o najnovijim međugorskim zbivanjima, o najnovijim zgodama i nezgodama što naših domaćih, što svjetskih političara, znači bit će dosta toga s političke scene, ali isto tako govorit ćemo i o najnovijim mitskim čudovištima iz Bosne i Hercegovine, konkretno gore iz okolice Prijedora. Podsjetit ćemo se za nas na portalu jednog važnog događaja, a on je predstavljanje naše Baba Mande, koje smo imali također u mjesecu rujnu. Čitatelji, gledatelji našeg portala su punih godinu dana iščekivali, htjeli doznati, čuti tko je zapravo Baba Manda. Oni su i to doznali. Doznali su još što šta zanimljivog. Zato i nadalje samo čitajte, pratite, gledajte ovaj portal i sigurno nećete pogriješiti, jer mi jednostavno idemo u korak s vremenom, idemo korak ispred najboljih. Za početak toliko. Dakle, kao što smo rekli, krećemo s osvrtom na najzanimljivije događaje u mjesecu rujnu, što su se dogodili, što u Bosni i Hercegovini, što diljem svijeta. Evo recimo, tamo u okolici Prijedora, tamošnje mještane u posljednje vrijeme plaše nekakvi krici. Oni su mišljenja da se radi o nekom mitskom čudovištu. U okolici Drvara to primjerice zovu drekavac. Tamo u onim brazilskim šumama to zovu vibrador. A ovdje još smišljaju ime koje će mu dati, očito čekaju da završi popis stanovništva u Bosni i Hercegovini koji je krenuo od 1. listopada, pa onih kojih bude najviše, neka se tako po njemu zove i to čudovište. I onako je najviše ovdje kod nas tih čudovišta. Političari nam se sve manje dreče. Naime, u tuđe probleme zadiru, ali svoju kuću oni jednostavno ne žele da kreće. Nastavljamo s prvom mjesečnicom portala Javno Ba. Da, sada smo u drugoj garderobi, nismo se isprljali, jednostavno prilog je malo drugačiji od ovih ostalih u našoj prvoj mjesečnici, pa smo iz tog razloga promijenili garderobu striktno za ovaj prilog koji govori o poznatoj međugorskoj vidjelici Vicki. Kod vidjelice Vicke, koja ima i tajnika Ibeka, svijetlio je par dana kip gospe u rodnoj kući. Stariji od samih gospinih ukazanja u Međugorju kip, koji je inače nabavljen u Lurdu. Još da im na tromeđi zasvijetle, odnosno prorade semafori, bilo bi dobro. Da malo poprave onu cestu što vodi do Međugorja, posebice iz smjera Širokog Brijega, to bi već bilo vrlo dobro, pa i odlično. Da uvedu fiskalne kase, bilo bi super. Tada bi naime biskup Perić pomislio možda da ih prizna. Ovako sigurno neće i ne treba. Pa evo i papa Frano je upozorio Vicku. Vicka, daj se malo smiri. Javnost je u proteklom mjesecu
nakon godinu dana upoznala i našu baba Mandu. Zaslužili su to naši čitatelji jer su s nestrpljenjem iščekivali tu vijest. Kao što recimo Zvonko Jurišić iščekuje što će mu reći Dragan Čović. Ili kao što Dragan Čović iščekuje što će mu reći Milorad Dodik. Ili kao što Milorad Dodik iščekuje što će mu reći izraelski kriminalci. Međutim, tko čeka, taj i dočeka. Jurišić je dočekao i to da ga napuste svi oni koji su imali bar trun morala. Oni što su uz njega ostali, umislili su da vrijede više od Mesija i ostalih igrača Barcelone i Reala. Pozdrav još jednom. Evo nas u završnom dijelu naše prve mjesečnice. Na našem portalu smo krenuli s općinom Ravno kao prvom hercegovačkom općinom koju prodajemo kroz internet oglas. Tamošnji vodeći političari nam vele da smo baš bezobrazni. Valja ih strah da ćemo ih preduhitriti, odnosno prodati ono što oni još nisu prodali. Ne bojte se, prije ćete vi to prodati. Ne, nismo mi u Ravno, mi smo u Ljubuškom. A u Ljubuški smo došli da bi završili naše današnje snimanje. Naime, evo, samo da vidimo ovako s čime da završimo. Ima puno toga se nakupilo. Evo idemo od Beograda da se srpski narod kao jedan od tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini ne bi zakinuo, pa ćemo krenuti s Beogradom kao glavnim gradom svih Srba. Znači, Beograd je evo počeo puzati pred Europom, pa je Europi, pored ostalog, dopustio održavanje gej parade u glavnom gradu svih Srba. Hrvatska je pak nakon višegodišnjeg dodvoravanja to isto Europi počela se inatiti, pa više ne žele surađivati. Ne žele Angeli Merkel izručiti 23 udbaša, odnosno udbaška zlikovca koji su sudjelovali u raznoraznim ubojstvima na prostoru zemalja EU, uglavnom hrvatskih emigranata. Pa kako traga Angela da ih izruče kad bi njih 23 kroz sudske procese za sobom povukli gotovo kompletan i HDZ i SDP, kao i vodeće biljke iz dva bosansko-hercegovačka HDZ-a. Pa drag Angela, znaš li ti da je tamo 90-ih u Ministarstvu vanjskih poslova Republike Hrvatske Josip Perković zaposlio Zorana Milanovića kod gospodina Ive Sanadare? Pa ako si toga svjesna, onda budi sigurna da hrvatsku udbašku hobotnicu upetljanu u dvijema vodećim hrvatskim političkim strankama više ni dragi Bog ne može otpetljati.